jedan popriličan kaos. Mi kao oporba ne likujemo zbog toga, nudimo rješenja. Profesor Dobrović je više puta nudio rješenja kao sigurno najbolji stručnjak u tom području u Hrvatskoj i nismo primijetili neke pozitivne odgovore od strane vladajuće. Evo, ja bih sad prepustio reći profesor Dobroviću, obzirom da je to područje kojim se on bavi, sigurno može odlučiti. Jednom snažnom simboličkom mjestu, dakle, možda centralna tema komunalna za Zagreb, potpuno bez ideologije. Nakon 13 mjeseci nove administracije možemo donijeti zaključak jer ova naša nova vlast nesposobna. Dakle, nesposobna za rješavanje problema od zajedničkog interesa. Jer ako godinu dana ne napravite ikakav pomak napred, onda vjerojatno to nećete niti učiniti. Po informacijama građana koji ovdje žive u blizini, situacija je gora nego lana. Dakle, to je jedan porazni zaključak, ja to ne govorim sa nekakvom zluradošću, nego naprosto konstatacija koja govori o ozbiljnosti situacije i nažalost ne pokazuje nam da išta dobro možemo očekivati.